Pič. Varalica dužine nekih 8,5 cm i težine nekih 9 grama, namijenjena večernjem lovu smuđa. Tako smo mi to zamislili. Međutim, pokazalo se da je ovo isto jedan univerzalni mamac kojeg možete koristiti u raznim prilikama, kako na moru, tako i na rijekama. Vrlo rado zgrabit će ga i som, i smuđ, i štuka, iako mu je vibracija, ajde, recimo, više sitnija vibracija, varalice stabilno drži liniju i u struji, i u mirnoj rijeci, i u jezerima. Ulovljeni su i kapitalni primjerci basa na njega, kapitalni primjerci grgeća, tako da ne možemo sad govoriti da je ostalo samo ona prva namjera, ona sitna vibra za plahe smuđeve. Zahvaljujući svoje formi, varalica je u biti dosta hidrodinamično građena i da se vrlo daleko i vrlo precizno zabacivati. Ima svoju karakterističnu formu. Kljun pod uglom od 45 stupnjeva.